Grad Rijeka je dodijelio 97 subvencija za male gospodarstvenike u iznosu od 2 milijuna kuna. Za mjeru sufinanciranja razvoja komercijalizacije inovativnog proizvoda ili usluga bilo je predviđeno 300 tisuća kuna. A s obzirom da je polovica iznosa ostala, sredstva će biti dodijeljena drugim poduzetnicima. Za jednu mjeru koja nam je bila posebno značajna, to je komercijalizacija inovacija novih proizvoda i usluga, namijenili smo još 300 tisuća kuna i u suradnji sa FIPRO zakladom Sveučilišta u Rijeci koju podupire grad i županija potrošili smo za tu mjeru 150 tisuća kuna. Dakle, ovo je ostatak još od 150 tisuća kuna kojeg bi sada dodijelili još 12 poduzetnika. Građanski odgoj i obrazovanje prošle godine eksperimentalno uveden u 5. razrede 6 osnovnih škola kojima je grad Rijeka osnivač. Učitelji su za njega prošli edukaciju, a u provedenom istraživanju koje je za cilj imalo poboljšati kvalitetu rada, izrazili su želju za dodatnom mentorskom podrškom. Oni su izrazili potrebu da dobiju svojevrsnu superviziju. U tom kontekstu smo se mi dogovorili sa autoricama koji su ujedno i priručnika, koji su ujedno i provoditeljice građanskog odgoja, da 2 do 3 susreta održimo tijekom školske godine u kojoj će zapravo doći do razmjene iskustva, do podrške, do rješavanja eventualno nekakvih situacija koje su nove. Zbog poreza na alkoholna i bezalkoholna pića te promjeni iznosa sufinanciranja od strane grada Rijeke u energetskoj obnovi škola, prijedlog proračuna za 2018. godinu manji u prihodovnoj i rashodovnoj strani. Proračun za 2018. godinu smanjuju se i prihodi i rashodi za 1.600.000 kuna u odnosu na prvobitni prijedlog. Dakle, to je rezultat sad zbroja i svih ovih događanja na prihodovnoj i rashodovnoj strani i konačni proračun za 2018. iznosi 1.063.780.337 kuna. Iduće srijede 20. prosinca Gradsko vijeće grada Rijeke glasat će o predloženom proračunu za 2018. godinu.